Tek kad smo postavili Sheilin rad u ovaj napušteni prostor doma Usoja, uvidjeli smo važnost ove instalacije i osjetili smo jednu novu prostornu dinamiku naspram enterijera ovoga objekta. I upravo tu leži taj interesantan trenutak gdje je umjetnica uspjela u stvari inicirati jednu raspravu koja se tiče percepcije i prihvatanja značaja i razumijevanja socijalističkog nasljeđa i arhitekture iz toga perioda. Serija Hooked je nastala prije 11 godina i zapravo je krenula tako što sam imala potrebu da se pozabavim heklanjem i da se podsjetim na heklanje koje sam naučila u toku rata. Meni je bilo zanimljivo vratiti se tom objektu i iz njega prerast u nešto novo, ono, napraviti mrežu koja govori o tom zatočeništvu, o tom repetitivnom ponašanju kakve možemo vidjeti kod životinja u kavezima ili ljudi u čelijama u kojem se vrte u krug. I bilo mi je zanimljivo gdje je ta granica između pozicije u kojoj praviš nešto korisno i dekorativno i onoga gdje si ti uhvaćen u zamku tog procesa pravljenja i želje da praviš to, a zapravo iz toga ne možeš da izađeš. Ja sam od početka htjela da taj rad ne heklam ja, nego da radim sa ženama, sa različitim ženama s kojim bi u saradnji došla do toga koji je to motiv, na koji način, kako će se taj rad istkati, odnosno isheklati. Pa sam i kroz to zapravo naučila koliko je nepošteno to zanemarivanje i podcjenjivanje ručnog rada. Jer da to nije samo repetitivno ponašanje u kojem ponavljamo jednu te istu radnju, nego ono zahtijeva još jedan dublji i mnogo nivo koji je zaista i meditativan, u kojem brojiš navoje, brojiš dužinu kukica i planiraš gdje će te to odvesti dalje. Ono što znamo kao praksu ukrašavanja naših domova, što su kreirale, osmišljavale naše bake sa minijaturnim ukrasima kojima su bili oplemenjeni predmeti u enterijeru, to je sa ovim projektom Sheila Kamerić realizirala u predimenzioniranom formatu. Ona je iste te heklarije artikulirala ili sublimirala u jedan ikoničan izraz i time na jedan način suprotstavila taj ženski, jedan uslovno rečeno kreativni izražaj robusnosti arhitekture. I tu možemo barem iščitati dva moguća pristupa. To je komunikacija jednog ženskog, sofisticiranog rukorada, suočenog sa krutošću arhitekture i građevinarstva sa jedne strane, a sa druge strane tu je taj feministički ili ženski trenutak gdje se tematizira ili obrađuje pitanje zarobljenosti. Meni je prvenstveno drago što smo izložbom uhvaćeni nekako uhvatili ona mjesta koja već odavno nisu u funkciji i nisu na usluzi, jel? Pa smo tako ovom izložbom bili i došli u priliku da ponovo nakon dugog niza godina otvorimo jedan prostor za ljude, ali i za umjetnost kojoj je svakako mjesto svuda oko nas.
I tu se javila i želja da napravim jedan centralni komad koji je sad prvi put zapravo izložen. To je mreža koja je velika preko 11 metara i trebalo je 700 sati da se ona isekla. I ono što je jako bitno za čitavu ovu izložbu, odnosno ovu prezentaciju, taj neka veza koja ta mreža je kao simbol uspostavila različitih ljudi i saradnje koju smo ostvarili i mene u Bihaću i onda mene i na drugim mjestima u Sarajevu i Zenici gdje planiramo. Ali veđa među ljudima i krak centrom i kako smo se umrežili zapravo i pokazali ovu seriju Hooked, odnosno Uhvaćeni.